a luz pomene svoje male nosiću sa sobom. Pamtit ću sretne dane, prijatelje, svoje tete. Tamo gdje sam bila, malo sretno dijete. Vrtiću doviđenja, škola me sada zove. Tebi će nova djeca pjevati pjesme. Tamo danas u vrtiću skupa, a sutra nas eto čeka školska kupa. Napustiti moram aute i mede, a njih će zamijeniti olovke i krede. Prvaci, pravice važni, znaš.